stradao u ovom incidentu. Unatoč promptno izvedenoj reakciji hitne medicinske pomoći i unatoč maksimalno poduzetim mjerama intenzivnog liječenja medicinskog tima u klinici za traumatologiju, pacijent je zbog opsega i težine ozljeda, zbog prirode i opsega ozljeda, trenutačno u životnoj opasnosti. Trenutačno je životno ugrožen. Pratimo njegov razvoj situacije, smješten je u jedinici intenzivnog liječenja opekinskog odjela. Za sad vam možemo toliko reći. Četvrti stupanj, gotovo cijela površina tijela. I čak i endoopekline. Prognoze su loše, ali dajmo šansu čovjeku da preživi. Poduzet ćemo sve što je moguće danas u medicini, u intenzivnom liječenju, da spasimo čovjeka. Radi li se o mlađoj ili starijoj osobi, jednom barem koliko možete reći? Možemo, pacijent je 67. godište. Pamtite li svoje karijeri nešto ovako i koliko ste svi iznenađeni? Vrlo često se susrećemo s teškim opeklinama, ovako pak sigurno nismo u zadnjih nekoliko godina imali. To je naš posao, ali i naša strast prema ovom poslu. I ovom prilikom se želim zahvaliti hitnoj medicinskoj pomoći koja je doista hitno reagirala i u najkraćem mogućem roku dovezla pacijenta. I zahvaljujem se medicinskom timu moje klinike za traumatologiju koji su dali nadljudski napor da se ovom čovjeku pomogne i da se učini sve što se može da se održi na životu i da ga još uvijek održavaju na životu. Koliko liječnika? U jedinici intenzivnog liječenja trenutno 3 liječnika koji se konkretno bave ovim pacijentom. Evo, saborska liječnica koja je prva saborska. Trenutno nije pri svijesti, intubiran je naravno jer moramo osiguravati dišni put. Sad je najvažnije osigurati vitalne funkcije, a dalje ćemo se boriti.